Robstvo ili sloboda? Što vi birate? Bitcoin ili CBDC? Sve će se svesti na to ili ili, međutim u ovom videu želim nekako drugačije pristupiti ovoj temi, želim dati neko svoje mišljenje, nije nikakav financijski savjet, nije nikako usmjeravanje, zadržavam, zadržavam pravo za sebe da imam svoje mišljenje koje možda je totalno i krivo, međutim, eto, moje vi morate za sebe donijeti uvijek vaše vlastito, međutim, gledam ovo što se događa sada, u, u, Nigeriji i gledam kako će se to sve početi događati uskoro i kod nas i u Europi i u svijetu i tako dalje. Vidjeli ste sad u Velikoj Britaniji prije par dana sama najava da dolazi CBDC, već su počeli lagano na moderni način raditi prosvjede, pa su tamo osvijetlili banku i tako dalje. Međutim, u Nigeriji to izgleda, u Nigeriji to izgleda malo drugačije. Tamo se razvaljuju banke, razvaljuju bankomati, razbijaju stakla, sve se ruši totalno onako. Uh, revolucija malo na najjače ljudi pokazuju strašan otpor prema prema svemu tome iz razloga jer ovaj onemogućili su im onemogućili su im doslovno podizanje novca, ograničili su im koliko oni to dnevno smiju raspolagati sa kešom, a sve ostalo će morati ići preko CDBC-a, to je već najavljeno i u Velikoj Britaniji i u mnogim drugim zemljama i mislim da nije pitanje vremena, mislim da nije pitanje, pardon, mislim da nije pitanje da li će to dočekati nas, nego samo kada, da li će to biti za pet godina, da će to biti za sedam godina ili, ili deset. Mislim da nas to svih čeka. Mislim da se protiv toga neće biti moguće ni boriti. Jednostavno, oni gore, oni na vrhu odlučuju nas se tu ništa ne pita tako da to dolazi sigurno. Novac u formi kojega vi sada pamtite i koristite se s njime to je jedan kroz jedan po nekom mom mišljenju odlazi u zaborav sigurno, a opet se vraćamo na to ako ne za 3, 5, 7 godina, za 10 ili 12 sigurno, znači našu djecu to kači, kači sigurno. U Nigeri veliki prosjedi, u Nigeri veliki otpor jer ko si ti da ti meni kao ograničiš koliko ja keša smijem raspolagati i tako dalje. I onda ovaj, Malo sam kopao po cijeloj toj priči, želim dati neko svoje mišljenje, želim malo da se, bacimo, da se bacimo na temu zašto su neki datumi važni. Subota 25. veljače, 25. drugoga ove godine, znači to je sad za koliko, za, za neki desetak dana. Mi u Nigeri imamo izbore izbore za predsjednika za predsjednika Nigerije. Ovo je jako važan datum. Idemo pa pogledat ćemo malo 213 milijuna stanovnika, znači ovo je zemlja koja će odrediti mnogo toga. Ovo je, ovo je kao kad to mi je rekao jedan lik prije sigurno 10 godina bio neki mrežni marketing u pitanju iz Austrije i on kaže gleda za svaki mrežni marketing u Europi Austrija je bila bojno polje sve se probavalo po Austriji, pa ako prođe idemo dalje po Europi. Kaže, nema, nema, mrežnog marketinga koji nije prvo krenuo u Austriji pa dalje. Tako i ovdje, puno toga se testira po afričkim zemljama. Mislim da je Nigerija jedan testni poligon, da oni vide kako će to proći, pa da lagano krenu u ekspanziju nadalje. Jedna ogromna zemlja, pazite, to je zemlja od 213 milijuna stanovnika, već smo rekli podatak, najtraženiji pojam u ovoj zemlji je kako kupiti Bitcoin. Mnogi ljudi vide izlaz u Bitcoinu, međutim, ja želim malo pogledati ovoga ovdje čovjeka Peter Obi. Peter Obi je kandidat za predsjednika Nigerije, on je jedan od kandidata. O, ono što je ovdje e, jako zanimljivo, e, on ima tolike šanse, on ima tolike šanse da pobjedi na ovim izborima da prvi put se spominje da bi netko mogao svrgnuti tog predsjednika koji je tamo ima najduži mandat ikad koji je itko imao u Nigeriji. Međutim, kod ovoga kandidata. Kod ovoga kandidata sam iskopao jedan jako zanimljiv detalj, članak prije 8 mjeseci, star, znači Prime Business je o tome pri, pisao prije 8 mjeseci, Bitcoin investitor, znači čiju beze, kako li se već to čita, je dao za njegovu kandidaturu, 10 milijuna ovih nigerijskih uh, novaca uh, tu Peter Obi, uh, znači da bi, da bi podržao njegovu kandidaturu protiv toga nekoga Atiku. E sada, uh, ja sam išao pogledati ovaj, koliko, je to, koliko je to novaca ta nigerijska Naira u dolarima, to vam je po sadašnjoj vrijednosti 21.700 dolara. 21.700 dolara što znači otprilike jedan bitcoin gore dolje tu negdje je ovaj njemu donirao u bitcoinu i sad normalno postavlja se jako zanimljivo pitanje imamo kandidata koji jako dobro stoji kandidat za kojega se vjeruje da će biti jedan od onih koji će svrgnuti dugogodišnju vladavinu bivšeg predsjednika, još uvijek sadašnjega, za kojeg se nadaju da će biti bivši. E, imamo kandidata koji prima donacije u Bitcoinu. E, imamo zemlju koja ima preko 200 milijuna stanovnika, zemlju u kojoj je najtraženiji pojam kako kupiti Bitcoin, zemlja koja uvodi CDBC, zemlja u kojoj su ljudi poludjeli za Bitcoinom i tako dalje. Ovo je nešto što se svakako treba pratiti jer moglo bi imati taj impakt na globalnoj razini i mislim da će biti očekivano i logično. Vidjeli ste u Engleskoj Bitcoin fix this poruke preko cijelih zgrada, preko banaka, a, pojavit će se taj otpor, pojavit će se veliki otpor prema CDBC-u i logično i normalno i ono u što sam siguran ne 99% nego 100% je da će taj CDBC uz sve otpore biti prihvaćen iz razloga jer a, ne radi se tu o ropstvu, ne radi se tu o ropstvu, mislim da ljudi koji se odupiru tom ropstvu nisu ni svjesni da su oni već robovi. Da su oni već robovi. Evo jedan Podatak, običan jedan podatak, jedna usporedba, evo recimo izašao je članak košarkaški klub u Zagrebu, jedan ne znam koliko vam je poznato, zove se Cibona, podatak, osam mjeseci a, djelatnici nisu dobili plaću. Ja se pitam kakav je to mindset, da li je taj djelatnik već rob, ta čistačica, taj domar, taj tamo tehničar, taj smetlar, nebitno koja pozicija a, u klubu koji se ujutro probudi u 7 sati, baci se po tuš, a, ide na posao. Osam sati svog života daje svom poslodavcu mjesec dana i ne dobije plaću. Za prošli mjesec treba dati djetetu kruh na stol, prazan frižider, krediti, dugovi, obaveze, krpa kraj s krajem nema za jesti. Oni sljedeći mjesec poginje glavu, odlazi na posao svaki dan. Nakon drugog mjeseca nema već dvije plaće. Gladna djeca, zima, nema za jaknu djetetu. Ti dalje treći mjesec odlaziš na posao. Svako jutro buđanje na posao, osam sati svog života daješ njima, oni ti ne daju plaću. Četvrti mjesec, peti mjesec, šesti mjesec, sedmi mjesec, osam mjeseci. Ti ideš na posao na kojem ne dobivaš plaću i kažeš živiš u slobodnom svijetu, živiš u demokraciji, ti si slobodan čovjek, ovo je sloboda, nije diktatura, nije robstvo. Prijatelju moj, ti si već rob. I svi ti ljudi oni će prijeći na taj CDBC da ovako trepneš. I s tim ja nemam problema i to će se dogoditi i to će ići nezaustavljivo i to je... Ne mogu se ja u tuđa živote petljati, u tuđe odluke, i to što je neko potpisao da bude rob cijeli život. Pa budi prijatelj, što ću ja o tebi misliti, kad ti samo sebi ne misliš. Međutim, međutim otpor u Nigeriji, otpor u Velikoj Britaniji, otpor u cijelom svijetu koji će se rađati, Neće se pretočiti u otpor da će neko bacati molotovlje u u banku, neće se pretočiti u otpor da će neko raditi nerede, da će neko ovo, da će neko ono. To je, postoje mehanizmi vlade, sustavi, to će sve biti ugušeno, toga nema ništa, nema se niko tu ništa boriti. Međutim, kako će se boriti inteligentni ljudi? Sa dvije stvari. Borit će se edukacijom i borit će se kupovinom bitcoina. Borit će se kupovinom bitcoina. Kupovat će bitcoin. Sada, kad mogu, kad si mogu priuštiti da maknu tu jednu kutiju cigara sa strane, jednu manje ako treba tjedno, da kupi 20 eura Bitcoina. Koji će otkinut negde, koji će naći jedan dodatni posao, koji će gledat kako da kupi, kupi auto za 3000 eura i proda ga za 3200 i sa tih 200 eura razlike kupi Bitcoin koji će vidjet, progledat gdje ovaj svijet ide, gdje ide budućnost, što nas to čeka sutra, što ne možemo izbjeći, što je neko drugi složio scenarij, ali kako mi sa puno edukacije, puno rada na sebi možemo sutra biti ljudi koji će za sebe reći mi smo slobodni, mi nismo robovi. Mi smo i sada slobodni, zato je razmišljamo otvoreno jer se educiramo, jer želimo ići naprijed jer se trudimo gledati bolje za sebe, za svoju djecu sutra u budućnosti za tri godine, pet godina ili deset jer to će nas stići i protiv toga se ne možemo boriti. Mi samo možemo gledati kako da u tom kaosu mi izvučemo najbolje za sebe. A drugi ljudi koji odbijaju raditi na sebi, educirati se, otvoreni hoću ovako gledati što dolazi, jednostavno danas sutra kad budu sutra prosili na ulici vi možete baciti ovaj jednu, jedan dolar jedan euro ili ali nećete, ih, nećete im pomoći zato jer nahranit ćete ih na jedan dan a ona izreka kaže nećeš čovjeku pomoći ako mu daš ribu samo ćeš ga nahraniti na jedan dan čovjeku ćeš pomoći ako ga naučiš pecati mi smo sad u fazi ribolova pecanja kada smo mi vani a dole u jezeru preostalo još jako malo riba to su one ribe tamo narančaste boje na ovoj slici to je ona riba na kojoj piše slovo B, ta riba se zove Bitcoin, nije Brancin, Bugva ili koje su još ribe na, na slovo B. To se ta, ta riba se zove Bitcoin i trenutno je po jako povoljnoj cijeni se može kupovati i taj žuti tamo taj žuti krugić po nekom moje procjeni biti će kroz 7, 8, 10 godina Karta za slobodu, karta koja vas vadi iz tog ropstva koju su mnogi već sada da nisu svjesni potpisali da spremni ulaze u njega kad se ono pojavi. Ono je tu kuca na vrata, a na vama je da odlučite s koje strane ćete biti. Ja biram onu žutu. Vidimo se.